Kadife su dekorativne cvjetnice koje cvjetaju od proljeća pa sve do kasne jeseni. Ukoliko želite svoj prostor da oplemenite ovim cvijećem, možete ih nabaviti kao odrasle biljke i uspješno ih zasaditi u svojoj bašti. Kadifa spada u vrlo popularno i lijepo ukrasno bilje sa specifičnim somotskim cvijetom. Latinski naziv joj je tagetes, a obuhvata rod jednogodišnjih ili višegodišnjih, uglavnom zeljastih biljaka iz porodice suncokreta. Porijeklom je iz Sjeverne i Južne Amerike, ali neke vrste su postale naturalizovane širom svijeta. Kod nas se kadifice uzgajaju kao lijepo jednogodišnje cvijeće i ovu biljku mnogi iznova otkrivaju kao idealno cvijeće za gredice zbog izuzetne otpornosti i njenog neprekidnog cvjetanja cijele godine. Vrste kadifice variraju u veličini od 0,1 do 2,2 metra visine. Većina ima zelene listiće u obliku pera koji podsjećaju na listove paprati. Cvjeta prirodno u zlatnoj, narandžastoj, žutoj i bijeloj boji, često sa bordo detaljima. Cvjetne glave su obično od 1 do 4 cm prečnika. U hortikulturi kadife se sade kao jednogodišnjaci, iako višegodišnje vrste dobijaju na popularnosti. Miris kadifice ima jako bitnu ulogu, jer tjera neke štetočine iz vazduha i iz tla. Stoga se preporučuje da se sade svuda u povrtnjaku, posebno uz paradajz, papriku, patliđane, krompir i duvan. Gajanje kadife nije komplikovano, osnovno je obezbijediti joj dosta sunca, ali podnosi i laganu polusjenu. Iako raste u skoro svim vrstama zemljišta, posebno napreduje u umjereno plodnim, dobro dreniranim zemljištima. Siju se direktno u baštu kada je zemlja topla. U zatvorenom se siju 4 do 6 nedjelja prije posljednjeg proljećnog mraza. Sjeme kadife klije lako. Kada narastu na 5 cm visine, sadnice odvojite. Zasadite ih u rastresitom tlu ili ih prebacite u baštu. Postepeno će formirati svoj veći grm tokom ljeta, zavisno od toga da li joj uslovi odgovaraju. Ako sadite kadifu u saksijama, odnosno žardinjerama, koristite zemljišta na bazi substrat miksa. Tokom ljeta je preporučljivo uklanjati ocvale cvjetove ako želite bujnije cvjetanje, ali i bez toga kadifa će obilno cvjetati. Bolesti ih jako rijetko napadaju. Ponekad se može dogoditi da ih napadne pepelnica, ali to je jako rijetko. Od nametnika često napadaju puževi, oni jednostavno obožavaju kadifice i ako ih ima u većem broju, proždiru ih. Ako se pojave, kadifice okružite pepelom od drveta. Sjeme kadifice se skuplja nakon što se cvijet potpuno osuši. Tada pada gornji sloj latice i ostaje čašica prepuna crnih duguljastih sjemenki. Neka vas ne prevare izgled sjemenki. Iako stvarno izgledaju suvo i bude sumnju da li će iz sjemena nešto nići, one su jako visoke klijavosti. Što više, kadifice se jako uspješno i same zasijavaju. Kadifa je prilično otporna i nezahtjevna biljka. Ovo za uzgoj zahvalno cvijeće preporučuje se za početnike jer će uz minimalnu njegu i održavanje i uz malo trošenja vremena dati prelijepe mirisne cvjetove. Kadifa dugo cvjeta pa će uljepšavati vaš prostor veselim bojama od početka juna pa sve do prvih mrazeva.